Ovo je bilo samo jedno bijelo svjetlo koje više potvrđuje nekakve druge teze o NLO-ima, da tijela koja se brzo kreću da bi ponišla svoju akceleraciju, ubrzanje, odnosno gravitaciju, ona pretvaraju tu svoju energiju u nekakvu svjetlosnu energiju, valjda je to svjetlo od toga bilo. Znam da je ta linija svjetala nije bila potpuno ravna, da je bila malo zakošena. To smo gledali možda 7, 8 ili 10 sekundi i odjednom je to tijelo poletilo, čak je ta riječ poletiti nekako kriva za to što smo mi vidjeli. To je tako sunulo, tako jednom užasnom brzinom i u 2 do 3 sekunde je nestalo negdje prema istoku. Prvu reakciju što sam napravio to je da sam pitao kontrolu letenja u Sarajevu da li oni imaju nekakvo vojno letenje ili nekakvo raketiranje. Ovaj je bio malo zbunjen pitanjem pa je rekao da koliko on zna da nema ništa da mogu pitati beogradsku kontrolu. Ja sam se javio beogradskoj kontroli na frekvenciji 124.7. Interesantno da je taj čovjek meni odgovorio sa nekakvom ironijom. Ja sam to protumačio u tom trenutku kao nekakvu ironiju. On je rekao, a što je da i ti nisi video leteće tanjire? Ako je tijelo bilo toliko blizu da sam ga ja vidio sam ga kao da ga gledam otprilike sa nekakvih 600-700 metara. To se vrlo brzo prilazi 600-700 metara ili kilometar, do kilometar i po, to je vrlo blizu za avion koji leti 250 čvorova na sat. Pa ja pretpostavljam da je to tijelo kontrolirano uzmicalo ispred mene. 50-60 metara je možda bio samo taj gornji dio, ta kupola, taj fly deck na kome je nekakva posada, da ako smijemo pretpostavljati uopće da je bila posada. Tako da je moglo biti preko 100 metara širine. On je jednostavno u 2,5-3 sekunde preletio takvom stravičnom brzinom i gledao sam samo jedan mali bijeli polumjesec. Radilo se o brzini uzmo između 30 i 40 tisuća kilometara na sat. Još nismo završili sa vašom zbirkom, još ću jednom spomenuti, a i također vas malo požuriti da napravite vaš katalog ili jednu ovako, ne znam da li bi to nazvao knjigom, katalogom. Kronologija događanja će biti vjerovatno o tome riječi. Ja. S obzirom do toga da sad nije bilo, između ostalog neki od tih slučajeva koji će se naći u knjizi su ovdje na našem stolu, konkretno riječ o elipsama, o kakvim je to elipsama riječ, gdje su viđene i kako ih se povezuje s NLO-ima. Elipse su prvi put, o njima se više govorilo zapravo, kronika govori da su prvi put primijećeni 1984. u mjestu Izbičnom pokraj Širokoga Brijega. Znači od tada pa do tamo nekih sredinom 90. godina gotovo svakodnevno u mjesecu kolovozu su se znači pojavljivale gotovo na identičnom mjestu u Vrtačama tu oko mjesta Izbično. Svake godine su te elipse su bile drugačije, znači mi možemo vidjeti na fotografijama znači da su one bile dosta pravilnog oblika, a širina traga je bila dosta ujednačena. Ono što je za njih interesantno to je da niti jedna komisija, znači službena vladina ili od službenih nekakvih tijela poput policije nisu dali nekako suvislo objašnjenje kako su te znači elipse nastale. Znači to ostaje jedino kao jedno veliko otvoreno pitanje. Jesu li se spominjali NLO-i u blizini ili ovdje imamo samo elipse bez interesantno, ovdje su samo elipse bez nekakvih viđenja svjetlosnih pojava ili bez viđenja NLO-a. Znači da su ugasili svjetla? Može biti, ali ono što povezuje ovaj slučaj recimo sa slučajem na Biokovu kad su ta svjetla viđena, znači kad su ta svjetla snimljena videokamerom, znači kad su postojali veliki broj očevidaca, to je da u biti taj oblik elipse često varira. Međutim, sam trag, otisak traga na tlu, on ima nekakva svoja ista obilježja. Znači, mi vidimo dole da taj trava, recimo, fali, da je trava lagano zakošena u smjeru, recimo, kazaljke na satu. Znači, uvijek je uzorak, recimo, isti, međutim, sama veličina, oblik kružnice, znači, varira od veličine, znači, vrtača. Kad pričamo o NLO-ima, na početku smo spomenuli i vezu odnosno odsustvo veze NLO-a i astronoma. Vi ste također astronom, također ste sa svojim radom i s vašim kolegama uključeni u mreže praćenja nebeskih tijela, meteora, asteroida i slično. Često puta se ljudi očekuju da su astronomi oni koji bi trebali biti kompetentni za NLO-e. Međutim, kada čovjek malo bolje razmisli, astronomi su zaduženi za gledanje iza neba, negdje tamo u daleki svemir gdje su zvijezde, planeti, a unutar atmosfere možda su bolji stručnjaci, oni
zapravo aeronautički stručnjaci, piloti, kontrolori leta i slično. Imate li u vašoj budućoj knjizi zbirci kakvih izvještaja, nalik ovima koje smo ovdje imali prilike vidjeti, o pilotima ili neki vaši bliski poznanici koji su možda bili piloti ili imali veze s pilotima, a da imaju svjedočanstvo o NLO-ima? Pa što se tiče astronomije, astronomija je dosta širok pojam, u biti šta astronomija, imate radioastronomiju, spektralnu astronomiju, rentgensku astronomiju, znači to je dosta širok pojam. Znači kad govorimo o astronomima, ljudi to zamišljaju često da su to ljudi koji samo tako i gledaju nebo. Međutim, kad se gleda teleskopom, vi gledate točno samo jedan mali određeni dio na nebu, zavisi od povećanja. Tako je. Za to vrijeme u vama može bilo koja svjetleća pojava ili prirodna pojava, umjetna pojava proći iza leđa da ju uopće ne vidite. Znači, astronomi tu ne mogu puno dati nekakvih suvislih odgovora, osim toga mislim da tu postoje puno kompetentnije osobe koje mogu govoriti o tome, a to su ljudi koji su neposredno vezani poslom, znači profesionalno za nebo. To su znači piloti, radarsko osoblje, znači nekakvi aviomehaničari, meteorolozi, znači koji će direktno pratiti događaje na nebu i slično. Mi smo upravo ovaj projekat Skylet napravili da bi znači osposobili promatrače koji će golim okom ili znači dalekozorima, znači direktno moći pratiti sve te nebeske pojave, pogotovo kao se istovremeno događa na više strana svijeta. Znači vi možete vidjeti nešto na istočnom dijelu, da nešto prođe na zapadu, međutim imamo tako pokriveno nebo sa ekipama na terenu da u biti ne može ništa od toga trenutka uteče. Od početka promatranja? Da, od početka promatranja, nakon toga... Koliko se često odvijaju promatranja? Pa recimo da u biti jedan put mjesečno, ali u tokom ljetnih mjeseci bude puno češće, u zavisnosti od vremenskih prilika. Što se ulovi u mrežu? U biti, dosta puta mi primjećujemo neke pojave koje i nas nekad znaju zbuniti. Znaju to biti avioni koji dolaze iz raznih kuteva i tako dalje, i tako dalje. Vidite nekakve balone, vidite nekakve sonde i slično. U biti, 90% tih slučajeva su nekakve nama poznate letjelice koje određenim svjetlosnim uvjetima, položaju kretanja i slično, mogu čak i nas iskusne promatrače zavarati. Međutim, tu su nama od bitne pomoći znači ljudi koji su recimo radarski operateri, mi imamo neke kontakte sa tim ljudima. Imaju one kakve anegdote, svjedočanstva, priče, neki piloti koji ste sreli? Recimo u istraživanju našim na terenu, biti piloti su dosta znatiželjni biti. Oni su se tokom svojih profesionalnih karijera susretali sa masu takvih nekakvih neobičnih letjelica u zraku i nisu ih uspjeli identificirati kao poznate. Ali ne samo oni, nego recimo radar njihovog aviona uspio to registrirati. Znači ne možemo pričati o nekakvim halucinacijama kojim se da nešto imputirati ili slično, jer imate znači nekakvi odraz na radaru aviona ili na zemlji, a radar ne može baš tako lako halucinirati kako neki misle. U svakom slučaju, toliko za danas. Srećemo se i opet, možda i više puta, pogotovo nadam se sa ovom knjigom uvezanom i otisnutom sa slikama u boji i slično. Hvala Goranu, hvala i vama na pažnji. Viđenja NLO-a bit će još, to je sigurno, barem na ovom ovdje mjestu. Ako otvorite oči, možda i kod vas. U svakom slučaju, bit će i našeg ponovnog viđenja. I toga će biti, naravno, opet za tjedan dana. Doviđenja.